Neka te blagoslovi Gospodin i neka te čuva. Neka te Gospodin licem svojim obasja, milostiv ti bude. Neka pogled svoj Gospodin svrati na te i mir ti donese. Ja sam Gospodin Bog tvoj, oposlušaj glas moj. Gospodin u današnjem psalmu upozorava narod da ostanu vjerni njemu, da ne idu za lažnim bogovima, za idolima. No narod ne sluša, ide za lažnim kumirima. Njihova neposlušnost Bogu i pouzdanje u sebe čini njihova srca u korijelima. Srca im tako otvrdnu, a otvrdnu to srce čini da se juši začepe i da jezik umukne. Kad bi ljudi samo poslušali glas Božiji, kad ne bi išli svojim nego Božim putem, on bi pobijedio sve neprijatelje, sve nevolje. Sveti Toma kaže da je grijeh averzio a deo et konverziju ad kreaturam, odvraćanje odboga i obraćanje stvorenju. Čovjek se grijehom umjesto Bogu, stvoritelju, klanja stvorenjima, idolima, kumirima. To činimo kad god se klanjamo idealima ovoga svijeta, kada trčimo za zadnjim krikom mode, kad svoj život oblikujemo u skladu s najnovijim trendom, kad u središte svojih napora stavimo tijelo, kad ugađamo njegovim požudama, kad težimo samo za ugodom kad se slijepo predajemo načelima politika i ideologija klanjamo se idolima kad god tražimo da nas svijet pohvali kad su ljudski obziri temelj našega djelovanja kad sve činimo da bi drugi mislili dobro o nama kad sami sebe i svoj ugled stavimo u središte kad nam je važnije što većina drži, što većina misli, a ne što je istina. Tako, klanjajući se idolima, odvraćamo se od Boga, silazimo s njegovih putova, prepuštamo se u korijelom srcu svome, koje svijet, džavao i tijelo, lako prevare, kad nije usmjereno na Boga. Takvo srce, vremenom otvrdne, a uši se začepe i jezik se zaveže. Uši nam se začepe i ne čujemo više Božji glas koji nas poziva. Ne čujemo više Božju riječ koja se navješta i propovjeda. Dođemo na misu, pa na putu kući već ne znamo po kome evanđelje bilo, a kamoli o čemu je bilo ne čujemo više Božije zakone, oglušimo na nauk crkve, istinu više ne čujemo. Jezik nam se sveže, usne nam se zapečate, ne možemo više govoriti istinu, ne možemo više propovijedati gospodina, ne možemo navještati njegovu riječ, stidimo se iznijeti Božije zakone, Nauk crkve ne može nam prijeći preko usana. Nami si brbljamo, jer ono što izgovaramo samo su vibracije zraka iz naših pluća i glasnica, a ne riječi istine iz našega srca. Nije mi smo u ispovedavonici kad kažemo velečasni nemam ti ja grijeha. nijemi smo kad ispovijedamo tuđe, a prešućujemo svoje grijehe. Eto to su plodovi klanjanja idolima. A s druge strane, obraćenje je averzijo ad kreaturam et conversio ad Deo. Odvraćanje od stvorenja i obraćanje Bogu. Obraćanje je jedini lijek za duhovnu gluhoću i duhovnu nijemost. Obraćenje ne jednokratni čin, nego trajno okretanje Bogu stvoritelju. Kao što je na početku gospodin stvarao prstom Božim, to jest duhom svetim, i kao lončar pljuvačkom, to jest mudrošću oblikovao prah zemaljski i stvarao, tako i našu gluhoću i nijemost može izliječiti ta isti stvoritelj, stavljajući nam svoje prste u uši i mažući nam usne pljuvačkom. A da bi nas on mogao izliječiti, treba nam poniznost. Moramo upoznati sebe i spoznati svoje stanje, priznati svoju situaciju, svoju grešnost, svoju gluhoću i nijemost. I trebamo onda dopustiti ponizno da nas drugi ponesu. Da nas ponesu oni koji su već čuli riječ Božju i kojima je ta riječ stalno na ustima. Ponizno dopustimo da nas naši bližnji ponesu. Dopustimo da nas sveta majka crkva svojim naukom, zapovijedima i poticajima ponese. Dopustimo da nas bezgrešna majka svojim zagovorom ponese dopustimo da nas sveci svojim primjerom i zagovorom donesu pred gospodina. Dopustimo ponizno da nas ponesu. A sami gospodin nam svojim primjerom pokazuje da nam je za ozdravljenje nužna i molitva. Kao što je upro pogled u nebo i naša molitva je okretanje nebu, okretanje stvoritelju, Uzdizanje srca i uma gospodinu. Kao što je Isus udahnuo, naša molitva je uzdisanje u Duhu Svetom, ona je postojajno i ustrajno vježbanje u poniznosti i u trajnom obraćenju. Svako lutanje misli nam je stoga prilika da se opet odvratimo od stvorenja i obratimo Stvoritelju. Kao što je Isus ovoga izveo na stranu da ga izliječi i prava molitva traži samoću, tišinu, odmak od buke svakodnevice, od buke svijeta. Prava molitva je dopustiti da nas gospodin liječi u poniznosti i tišini srca. Molitva je način kako dopuštamo stvoritelju da nas izliječi, da nas učini novim stvorenjem. Ali ni jedno od ovoga dvoje, ni poniznost, ni molitva, nisu jednokratni čin, nego su izraz trajnoga obraćanja, okretanja. Sve ovo je trajno hodanje putovima gospodnjim. Ali takav stav trajnog obraćanja nam da i sveti sakramenti postanu učinkoviti u našem životu. Hodeći ovim putem, sve više sveta ispovjed postaje savršen izraz našeg trajnog obraćenja. Tada i sveta misa više nije nekakvo nabrajanje, nego stvarno žrtva u kojoj mi svoje svakodnevne žrtve prikazujemo u zajedništvu s jednom Kristovom žrtvom na Kalvariji. I tako primamo i dajemo ljubav. Tako već na zemlji postajemo dionici nebeske proslave, već na zemlji kušamo ono što nas čeka na kraju ovoga puta. Zato danas iznova odlučimo hoditi putem obraćenja. Odbacimo i dole i okrenimo se gospodinu u poniznosti i molitvi. Uzdajmo se i u zagovor naše bezgrešne majke, koja je uvijek bila, jest i bit će okrenuta prema gospodinu. Uzdajmo se u zagovor mnogih svetaca, a molimo i jedni za druge da ne malakšemo na ovom putu. Amen.